Hvaljen Isusi Marija i dobra vam večer, poštovani gledatelji. Tema večerašnje emisije Izdvojeno je Ciglica za kuću radosnih lica. S ovom ciglicom gradimo nešto dobro. O čemu se radi, predstavit ćemo kroz jedan razgovor, a samo ću uvodno reći da je udruga Ruah, koja stoji iza ove akcije Ciglica za kuću radosnih lica, rođena u nevolji. I to u teškoćama roditelja koji se susreću sa bolešću djeteta i sa posebnim potrebama. No, s jedne strane imamo ljudsku nevolju i pitanja na koja nemamo odgovor, ali s druge strane imamo duhovno nadahnuće. Udruga Ruah duhovno je rođena u Međugorju. Na koji način pomaže roditeljima koji dolaze u Zagreb sa djetetom na terapije, traže lijekove, trebaju duže ostati u Zagrebu, a nisu iz Zagreba? Kako im možemo osigurati krov nad glavom za vrijeme boravka na terapijama? Što možemo učiniti kada se i u nevolji udružimo zajedno? To će nam pokazati naša uvodna priča. Zlata Rogina iz Zagreba majka je 15-godišnje djevojčice s poremećajem iz spektra autizma. Ona i suprug cijeli su svoj život podredili voljenoj Petri, koja u svojim roditeljima ima bezuvjetnu podršku. No što kada i roditeljima djece s teškoćama, koji se svakodnevno nalaze u teškim, gotovo bezizlaznim situacijama, zatreba podrška? Srećom, za njih je tu udruga Ruah, koja im kroz duhovno vodstvo pomaže da ostanu hrabri u svojoj svakodnevnoj borbi s vjetrenjačama. Kad je Petra imala otprilike 2 godine, primijetili smo da je drugačija, da se drugačije ponaša, da drugačije reagira u nekim situacijama nego njezini vršnjaci. To je osobito bilo vidljivo u kolektivu jaslica. I tada smo krenuli normalno sa pretragama, terapijama i sa svime što uz to ide. Za udrugu Ruah smo saznali podosta godina kasnije, slučajno, pod navodnicima, slučajno je slučajnosti u životu ne postoje. I naš prvi susret s njima je bio na duhovnoj obnovi u Sigetu. Tada smo krenuli s njima i na hodočašća, na molitve smo počeli dolaziti u Samobor u prvu subotu u mjesecu i tako je počeo naš put sa udrugom Ruah. Ono što smo primijetili kod same Petre da ona jednostavno se osjeća u društvu članova udruge Ruah prihvaćeno. To se zaista po njoj vidi i ona je među njima baš onako sretna. U obitelji koja ima dijete sa teškoćama u razvoju, cijela obitelj je u teškoćama. Jer vi morate živjeti život u potpunosti prilagođen mogućnostima, izazovima i teškoćama vašeg djeteta. Znači, ne postoji ni jedan jedini segment života takve obitelji koji nije prilagođen djetetu. U takvom životu roditelj ima vrlo malo ili nimalo vremena za vlastite potrebe. Udruga Ruah prepoznaje baš te teškoće obitelji kao u cjelini i bazirana je na cijelu obitelj. Kroz duhovne obnove, hodočašća, pokušava i uspijeva obitelji približiti Gospodinu. Tako da cijela obitelj raste u vjeri, da se u toj obitelji vrati i mir i radost, da roditelji dobiju snagu za svakodnevni život, da nošenje križa koji im je dan. Znači, teškoće ne nestaju, one su prisutne konstantno, izražene su više ili manje u različitim periodima života, ali se sasvim drugačije nose. Puno lakše se nose sa mirom koji vam daje Isus. Za obitelj je jako važna podrška. Podrška znači kad neko ne osuđuje vaše slabosti i teškoće vašeg djeteta, nego moli s vama za vaše potrebe. Podrška je ruka na ramenu. Podrška je i zagrljaj bez jedne jedine izgovorene riječi. Posebnost ove udruge je da organizira hodočašća za cijele obitelji, čime se i djeci s teškoćama daje mogućnost da osjete tu radost i zajedništvo. Da je sve njima prilagođeno, da svaki roditelj se brine o potrebama svog djeteta, ali isto tako tu su i naši vrijedni volonteri udruge Ruah koji pomažu onima kojima je potrebno, znači osobama koji imaju djecu u kolicima, osobama koje ne mogu, recimo ako je u pitanju hodočašću u Međugorje,
kad se ide na brdo ukazanja, postoje normalno osobe koje to ne mogu samostalno pješke ishodati. Volonteri pomažu ili fizičkim pridržavanjem, ali i nošenjem takvih osoba na mjesto ukazanja. Otkako su se prvi puta susreli s udrugom Ruah, i Petra i njezini roditelji postali su vjerni članovi, a svoj život bez te vrijedne podrške, svjedoči naša sugovornica, danas bi im bio nezamisliv. Nakon ovog uvodnog priloga, koji zapravo sažima ono najvažnije što vam večeras želimo reći, poštovani gledatelji, pozdravljam gošće u studiju Laudato televizije, predsjednicu udruge Ruah, gospođu Rominu Mataušić i volonterku ove udruge, gospođu Danijelu Bezjak. Hvaljeni su si, Marija, dobrodošli. Hvaljeni su si, Marija. Lijep pozdrav. Obje ste majke koje imate iskustvo iz prve ruke sa bolesnom djecom i sa nizom bolesti s kojima se u životu nosite, ali obje ste nasmijene i vedre. Odakle vam uopće snaga, gospođo Romina? Snaga od Boga. Jednostavno, kad dobiješ dijete i kad krene ova kalvarija života, Bog radi na tebi ako mu dopustiš i Bog daje tu snagu koja ide iznutra i danas mogu ponosno reći da imam tu radost u svem trpljenju koje živim svaki dan. Imate radost i zahvalnost, a to iskustvo ima i gospođa Danijela, ne samo sa djetetom, nego i sama sa sobom, jel? Pa sama sa sobom i s pokojnim suprugom koji je bio 8 godina bolestan. E, tati, to sve, mislim, sve je krenulo normalno dok sam bila cura, ali poslije sve je krenulo s njim ta kalvarija, ali koju sam mogla izdržati, naravno, uz vjeru. Sama ne bih mogla, naravno, bez duhovnoga. I to što ste osobno izdržali, sada vam je zapravo kapacitet da pomažete drugima. Pa je ovo prilika, evo, gospođa Romina, kao predsjednica udruge Ruah, da vi kažete uopće kako je udruga nastala. Ja sam uvodno rekla, imali smo ljudsku nevolju, ali i duhovno nadahnuće. Tako je. Udruga je nastala na Podbrdu u Međugorju. Moj vapaj gospi kao majka majci, kad sam dovela hodočasnike iz Samobora na hodočašće, zavapila sam gospi između ostaloga i da pomogne meni, jer sam se iznutra zapravo raspadala. Tad su počele prve dijagnoze moga djeteta, Petrove dijagnoze, koje su bile milost, ali to spoznaš tek kad uđeš u dubinu ovog duhovnog, kad Bog napravi svoje u tvojoj nutrini. I moj vapaj gospi urodio je zapravo njenim odgovorom, gdje je pozvala da se osnuje udruga. Isti taj trenutak dobili smo ime i znala sam što udruga treba raditi. Pater Smiljan je, bila sam u zajednici Maranata u Sigetu kod patera Smiljana. On je bio drugi svećenik, s nama je na hodočašću bio pater Berna tada, kojim sam prvom rekla. Stavili smo sve u molitvu, ispričali pateru Smiljanu i nakon blagoslova zapravo patera Smiljana rekao mi je da krenemo onako kako je gospa rekla. Krenuli smo sa to je bilo 2015. Tako godine. Je, jel? Tako od tada do danas udruga se širi. Tko su zapravo članovi, gospođo Danijela? Osim vas dvije, jedna je volonterka, jedna predsjednica. Pa imate više članova, više, znači, obitelji koji su i članovi i volonteri, naravno. Ima nas oko 30-ak baš članova i još ljudi koji nam pomognu kao donatori i tako. Udruga zapravo isključivo živi od donatora u ovom zemaljskom smislu, odnosno od milosti Božje i majčinog zagovora. Tako. A mi ćemo reći, dakle, danas nam je želja predstaviti ovu akciju Ciglica za kuću radosnih lica. Poštovani gledatelji, i na društvenim mrežama možete potražiti informacije o ovoj akciji i na Facebook profilu Udruge Ruah, Rukotvorine Ruah i tome slično. Naime, zašto vam je potrebna kuća u Zagrebu? Mislim, gospođa Romina, da možemo ovdje zapravo sad govoriti o situaciji mnogih roditelja koji su suočeni sa teškom dijagnozom djeteta, moraju doći u Zagreb, a nisu iz Zagreba. Tako je. Mi prvenstveno zapravo pomožemo na duhovnom planu kroz duhovne obnove i kroz organizaciju hodočašća iz razloga što roditelj treba prvo prožvakat dijagnozu i prihvatiti križ koji mu je dan kao blagoslov, ali to mora kad se obnovi iznutra. Znači, mora dobiti taj blagoslov i milost od gospodina da prvo prihvati. Zato organiziramo ovaj duhovni dio i to je naš temelj i naše poslanje. Ali sve više roditelja, kako evo 7 godina već postojimo, sve više roditelja i vidimo problematiku tih obitelji koje dolaze u Zagreb,
a nemaju smještaj. Znači, kad dijete mora biti na terapiji ili rehabilitaciji bilo kakve vrste ovdje u Zagrebu, mora obitelj prvo se razdvojiti, ako su iz daljega. Da bi majka ovdje bila sa djetetom, otac ostaje u sredini iz koje dolaze, majka ovdje plaća stan, hranu, režije, mora živjeti, a otac isto to mora u sredini gdje je ostao. I to je nemoguće. Ili se raziđe obitelj u potpunosti, ili se najčešće dogodi da zapravo odustaju od rehabilitacije i od liječenja djeteta, vraćaju se u svoju sredinu jer financijski to ne mogu podnijeti. S tim da se plaćaju ili nadoplaćaju lijekovi, masa tih lijekova. Dakle, ono u Klajčevoj dobiješ besplatno, ali poslije Klajčeve plaćaš sve. Rehabilitacija također. Ako želiš brzo napredovati, prisiljen si jednostavno kroz razne udruge, organizacije plaćati te nekakve pretrage ili rehabilitaciju djeteta do kraja. I tu nastaje kaos. Znači, oni nemaju smještaj, nemaju gdje biti. I da se ne bi događalo da dijete ostaje bez terapije ili rehabilitacije, mi smo odlučili pomoći na tom planu. Želimo kupiti nekretninu u gradu Zagrebu, gledamo da je to kuća, jer imamo više mogućnosti. Ako je kuća, znači možda može i više obitelji biti u njoj. Koja bi služila upravo za te obitelji i bolesnu djecu da mogu biti ovdje na smještaju dok im traje rehabilitacija ili liječenje. Postoje djeca koja su na liječenju na onkologiji i po 2-3 mjeseca roditelj ne može do njih jer se ne može priuštiti putovanje iz Dubrovnika ili bilo kojeg dijela Hrvatske. Ako materijalno još nisu situirani ili su nekakvoj gunguli i prije liječenja, još teže je. Dakle, ovako bi majka mogla biti onda s djetetom ovdje i da dijete dobiva rehabilitaciju ili cijela obitelj dok traje liječenje može biti u toj kući koju mi želimo kupiti. Zapravo je strašno se suočiti sa time da čovjek treba birati između djetetovog života i funkcioniranja financija i da zbog financija mora reći ne mogu ti platiti liječenje, ne možemo biti s tobom, moramo se razdvojiti. Uz sve nevolje još je i to zapravo veliki šok. Je, to je strašno. Probajmo si zamisliti da smo u takvoj situaciji. Da moraš dijete ostaviti negdje. Bez obzira što je to bolnica i ustanova, moraš ga ostaviti i nećeš ga vidjeti. Nećeš sudjelovati u toj rehabilitaciji ili liječenju. To je prvo. A drugo, vratiti se kući s djetetom i živjeti sa spoznajom, zapravo sa saznanjem, da ti nisi mogao pružiti ono najosnovnije svome djetetu, to liječenje. Mislim da je to prestrašno, da to niko od nas ne želi i kad se s tim susretneš, znači, život se okreće na glavačke. Kud je teško prihvatiti dijagnozu, bolest djeteta, gledat svoje dijete. Onaj koga najviše ljubiš je bolestan i srce se razdire, raspadaš se iznutra svaki dan i onda ako još ne možeš ovaj dio mu priuštiti, probajmo se zamisliti kako je to. Mi želimo pomoći tu. Vi ne morate to zamisliti, vi imate to iskustvo. Pa evo, možda gospođo Danijela, da vi odgovorite na to ključno pitanje kada su se počele događati bolest suprugava, vaše zdravstvene teškoće, dijete koje od početka zapravo ima posebne potrebe. Je li došlo ono pitanje Bogu, Bože, zašto meni, zašto mi, što smo ti krivi? Pa, na početku je. Naravno da je. Svakom čovjeku to dođe. Ali onda opet potražujem tu snagu, duhovnu snagu da mi da, zamolim ga samo da mi pomogne svaki dan da udahnem, da mogu ići dalje. Posebice kad je bio ali on kao beba i suprug tolika operacija i sve tad je bilo. I pri kraju njegovog života, oni su još njih dvoje, ja ih imam troje, još njih dvoje i on mali, bilo je teško, stvarno je bilo teško, ali sam se trudila uz Boga i imala sam uvijek nekog Šimuna Cirenca, tako da mi je i u tome svemu i Šimun Cirenc bila i Romina i ostali prijatelji iz udruge Ruah. Evo vidimo ovdje na fotografiji kako udruga Ruah zapravo kroz snagu pjesme i zajedničke molitve ima to nešto što daje ljudima vjetar u leđa u nemogućim situacijama. Kako izgledaju neki vaši susreti sa patrom Smiljanom koji je zapravo bio vaš prvi duhovnik. Još ćemo imati prilike vidjeti ovakve situacije. Imate narančaste majice, među ostalim negdje piše poslužitelj, negdje piše volonter. Tko su vaši volonteri, gospođo Romina? Kako vam se može pomoći konkretno? Pa tu treba nekad i fizički nekoga prenijeti, nešto prevesti, dočekati. Kako to funkcionira?
to gospa sve posloži. Ona se pozove svoje volontere i nikada nismo bez volontera. Da, mi na hodočašćima u Međugorju i to je temelj. Znači svake godine vraćamo se majci gdje smo i nastali. Idu dva autobusa bolesne djece, invalida u Međugorje na hodočašće. I naši volonteri nose ih zajedno sa momcima iz Čenakola na brdovu kazanja. Na Križevac idu pokretni, oni koji mogu hodati, a imaju neke druge poteškoće, ali na podbrdo idu svi. Znači nose ih u svojim rukama. Naši volonteri su ruke i noge onima koji to ne mogu upotrijebiti, koji ne mogu hodati ili rukama ruke upotrebljavati. Svi dođu do Gospe i tu molitvu, taj vapaj njihov, to se treba doživjeti. To doista, to ne mogu opisati. Evo, reći ću jedan primjer. Naša Maja koja ne govori, ne hoda samostalno, može napraviti par koraka, ali u principu je u kolicima. On nju kad donesu pred Gospu, ona se diže iz onih nosila, širi ruke prema Gospi i viče mama. Tu je nebo otvoreno, ali doista je, nebo se otvori. I imaš osjećaj te prisutnosti, samo što ne vidimo. Evo, drugo sve osjetimo. Sve. I dosta njih bosih ide. Bolesna djeca, bosa po onom kamenju. Zamislimo se to. To je milost. Znači, djeca svjedoče da ih nosi nešto, da hodaju po periju, da ne osjete kamenje. Dakle, što drugo nego nebo otvoreno i Gospa prisutna na takvim hodočašćima. U takvim situacijama svjedočanstvo milosti, ali moramo pohvaliti i muškarce. Obično kad je dijete bolesno, prva koja uskače je mama. Kada treba ići na terapije, kada se treba prilagoditi, prva je mama. Međutim, evo, vidjeli smo fotografije, mislim da ih ima još, sa nedavnog hodočašća muškaraca udruge Ruah u Međugorje. Što su oni radili i kakav je to događaj? Zašto samo muškarci? To je jedno posebno hodočašće i u rangu milosti sa djecom, ali na to hodočašće dobili smo zapravo vraćajući se iz Lourdesa. 2019. smo odveli jedan pun autobus bolesne djece i roditelja u Lourdes i kad smo se vraćali iz Lourdesa moleći krunicu je došlo nadahnuće da bi trebali ići muškarci. Upravo iz razloga što mi koji imamo bolesnu djecu smo većina nas prošli kroz tu kalvariju braka. Kad dobijete dijagnozu djeteta, život se okreće na glavačke. Dakle, sve se u životu mijenja. Više vam ništa nije isto. Najčešće muževi ne mogu podnijeti bol koju moraju gledati bolesno dijete i sve ono što ide. I oni se ili povlače, ili bježe, ili ne sudjeluju kako koji brak. I ja sam recimo konkretno počela jako moliti za muževe koji su takvi. Jer sam se susretala sa raznim svjedočanstvima i boli tih majki koje su mi dolazile i govorile o takvoj problematici. I jednostavno je došlo nadahnuće da se vode muškarci. A opet s druge strane, muškarci koji nemaju bolesnu djecu, želimo im vratiti dostojanstvo na koje imaju kao muškarci, koje im je dano autoritet, koji im je dan po samom rođenju, autoritet od gospodina, ali zdravi i normalni autoritet. I oni su pretežno skupina koja se jako rijetko ispovijeda. Pa onda, a ispovjedaonica svijeta je Međugorje i recimo imali smo sad na tom hodočašću ljudi koji se nisu 30 godina ispovijedili, sad se jesu. Imamo osobu koja se nije 50 godina ispovijedila, sad se ispovijedila, taj muškarac. Oni su predivni bili, bili su kao djeca, doslovno. Bili su uzbuđeni kad su išli na sva brda, pogotovo kod Gospe. Nosili su joj cvijeće i poklonili su joj cvijeće kao pravoj majci. Kad 50 muškaraca zaori zdravo Mariju, brda se premještaju, oni su se vratili doslovno kao novi ljudi. I svjedoče to i drugi dan su slali poruke sa zahvalnošću, koliko im je bilo lijepo, koliko su shvatili svoje pogreške prema svojoj obitelji, prema svojoj ženi ili djetetu i kako im se zapravo evo, život počeo mijenjati. Znači, stvarno nešto posebno. I uključuju se onda i u brigu oko djeteta i u sve što je potrebno. Da, zapravo bolest, mislimo, samo se tiče djeteta. Ne, utječe na cijelu obitelj i trebaju svi biti snažni da bi mogli to iznijeti. Evo, vratimo se još vašemu iskustvu i odgovoru na pitanje zašto meni, zašto mom djetetu, jesam li ja nešto kriva? Što vi odgovorite? Je. Meni je bilo strašno prihvatiti Petrovu dijagnozu. Mi smo počeli zapravo u predškolskoj dobi. On je
od rođenja bio drugačiji. Ja sam to pokušala objasniti doktorima, ali su me oni doživljavali. Njemu se izvana na ništa ne vidi. Znači, izvanski je on potpuno zdrav. Ali on je bio rođen sa poremećajem razumijevanja i govora i nije mogao komunicirati. Znači, njegov boravak u vrtiću redovnom je bio kaotičan. On se dan danas sjeća tih nekakvih situacija gdje je bio ponižavan, šikaniran, jer se nije mogao uklopiti u sredinu u kojoj je bio. Ja nisam mogla dokazati doktorima da zapravo s njim nešto nije u redu. Ali kako Bog ima plan, onda je on to sve planski i radio. Mi smo tek u predškolskoj dobi zapravo došli do Suvaga i to je potegnuo vrtić kad su vidjeli da on ne može pratiti ono što bi dijete u predškolskoj dobi trebalo znati. A prije toga smo cijelo vrijeme plaćali logopeda, išli smo na privatne terapije jer ne možeš dokazati struci da nešto nije u redu, a vidiš da dijete tu ne štima. Dakle, mi smo išli i privatno plaćali logopeda i to nas je financijski jako iscrpilo. Dakle, znači i tu imamo nekako iskustvo s tim dijelom. Kad smo došli na Suvak, tu je počelo, zapravo kad su mi rekli da on ne može ići nikakav redovni program, ni uz asistenta, da njemu treba kompletna rehabilitacija svaki dan. Ja imam osjećaj da sam isplakala i dušu i cijeli svoj život, jer nisam mogla prihvatiti da njemu je nešto toliko strašno. Em smo u crkvi, em molimo, em vjerujemo, sve štima nekako izvana, ali nije bilo te dubine. Znači, ja nisam bila otvorena Gospodinu u potpunosti dok mi nije dao ovaj križ. On je imao plan i ja sam to izgovorila u tom plaću. Rekla sam, u redu, znam da imaš neki plan, ispuni ga što prije i vraćaj me natrag u moj normalan život. Zapravo me tek poslao u moj normalan život. Koji je potpuno drugačiji od onog što ste vi mislili. Potpuno, potpuno, niti blizu. Znači, sve što je bilo nekad normalno, vidim da nije, ali to treba proći vrijeme. I tu se počelo događati taj Boži plan. Znači, došli smo na Suvak, Petar je u razredu u školi svjedočio Gospodina, jer tako živi, a ja sa majkama koje su čekale zajedno sa mnom, jer financijski ste iscrpljeni i ja se nisam mogla vraćati u Samobor svaki dan, voziti se toliko. Ja sam ostajala pred Suvagom i onda bi mi sjele u auto od jedne mame i ja sam njih učila moliti krunicu, počeli smo čitati Sveto pismo. Doslovno jednu po jednu. Jednu po jednu i onda sve više, sve više, sve više. Ja sam krenula u molitvenu zajednicu kod patera Smiljana, pa jedna po jedna za mnom i tako smo krenuli sa duhovnim obnovama za tu skupinu ljudi i tu se sve razmotava. Onda smo otišli u Međugorje. To je bilo, prvi put sam odvela hodočasnike iz Samobora i tu je Gospa pozvala. Znači, počeo je taj Boži plan koji traje i nadam se da će trajati do kraja mog života. Od jedne do druge i tako to ide i tako pomoć ide. Evo, gospođa Danijela, kad smo razgovarali, evo malo prije, i vi vodite svoje dijete, ima svoje termine kod liječnika i tako dalje. Koliko godina već to traje? Pa, iskreno, evo, 13. 13 godina. 13 godina. Od kraja 11. mjeseca je počelo sve. Znači, imao je 5,5 mjeseci, tad je sve počelo. Ali želim skrenuti pozornost na ono što smo ovako u pripremi razgovora za ovu emisiju dotaknule. Koliko ta djeca jedni druge privlače, pa onda i mame prepoznaju se jednostavno. Je li to po crtama lica? Po čemu da vam mame pristupaju, da djeca tako jedni drugima pristupaju? Pa, ta djeca su posebna, iskreno. I oni se prepoznaju. Baš se prepoznaju i oni se privlače, oni se prihvaćaju takvi kakvi jesu. I ako je netko, naravno, drugačiji, to njima, normalno, oni ih ili izbjegavaju, im se rugaju, a ruganje njima šteti, a to nitko ne može shvatiti, naravno. Posebice neki roditelji, nažalost, ali ta djeca imaju toliku toplinu i to pokazuju. Svoju toplinu i svoju ljubav pokažu. Njima je dobro da ga zagrlite ponekad, on se zagrljaju veseli. To svako dijete s posebnim potrebama, njima je zagrljaj najbitniji i puno ljubavi. A koliko vaše iskustvo, ali stvarno je bilo, prokušanosti godine i godine u vašem životu, gospođa Danijela, može biti utjeha nekom drugom? Mislim, što vi možete dati drugom roditelju? Pa mogu ga ohrabriti, prije svega ohrabriti i pokazati mu
put kojim treba krenuti sa sobom prije svega i s djetetom. To mogu pokazati duhovno. Koliko mogu dati ja od sebe i svjedočiti svoj život, život s djetetom s posebnim potrebama i svoj put obraćenja i duhovnosti. U stvari, to je posao udruge Ruah, da budete ohrabrenje drugima. Nije vas Bog kaznio zato što vam je zapravo osmislio život koji nije normalan, kako ste vi rekli, gospođo Romina, ali opet blagoslovljen i možda obiluje sa više blagoslova nego što biste imali onako kako ste vi zamislili. Tako je. Ja ne bi svoj život mijenjala ništa, ali apsolutno ništa. Bilo je jako, jako teških trenutaka, jako bolnih trenutaka. Teško je kad doktor kaže neće nikad ozdraviti, imat će to i to, neće moći ništa u životu raditi. Znamo svi kolika su prava i kako ostvariti danas kod nas u državi, ali evo, borimo se i s tim i na tom planu koliko god možemo im pomoći da ostvare i ta svoja prava. Ono što mi znamo, imamo iskustva kao roditelji. Ne bi mijenjala taj križ, ne bih htjela ni jedan drugi, baš je po mojoj mjeri, baš je onoliko koliko meni treba. Ali to sam sve shvatila kroz duhovne obnove, kroz hodočašće. Iako sam ja organizirala i vodila hodočašće, ali sam puno više dobila. Iako na hodočašću kad idete kao volonter, nemate vremena za sebe. Ja nemam vremena moliti, recimo u Fatimi kad smo bili, 52 ljudi je tu. Ja nemam vremena moliti za svoje, mogu ih samo predati i tu stajem. Ali puno više milosti kad se vratim kući vidim. I promjena. Ono za što nisam molila, kod mene se promijenilo i već je Gospa bila i napravila je svoje. Recimo, evo, ja bih volila jedan primjer navesti kad je počeo rat u Ukrajini. U Međugorju su dali smještaj ljudi, jedna skupina onih koji imaju svoje apartmane. I mi smo se povezali s njima, ali Međugorje je Međugorje. Znači, ono kad Međugorje nešto treba, mi smo prvi tu šta treba da vratimo. I javila sam se njima i sad oni su trebali prevoz iz Ukrajine, majke i djecu. I mi smo se javili, mi smo to platili, znači udruga je platila taj prevoz od Ukrajine, od granice do Međugorja. I ostali smo tu povezani s njima. Ali je bilo zanimljivo to što kad trenutak ja trebam krenuti po njih s autobusom, moj Petar se ne može dignuti iz kreveta, dakle on je u krevetu i tako, oštećena mu je kralježnica, bilo je svega. Uz ovih imamo 12 dijagnoza trenutno i pitanje je što će biti još do kraja. Uglavnom, ja trebam krenuti, to ne može iz kreveta. I ja kažem, Gospe, ti mene nisi bez veze pozvala da idem ovo raditi. Znači, ja te molim, ti ostani ovdje i brini o Petru, jer sam ga ja kao majka na podbudu predala njoj. A ja idem po tvoju djecu po koju me šalješ. Mi smo otišli, ja sam znala negdje tamo kad smo ušli u Mađarsku, kažu moj, dobro je, izašao je već dolje na dvorište. Dakle, Gospa je došla odmah i učinila je svoje. A bilo je stvarno rubno, da li ću krenuti ili neću, jer mu nije bilo doista dobro. I kao majka, naravno, imaš osjećaj, ne možeš, moraš nešto učiniti. Jel? Tako da, kad smo došli po tu djecu, u tom autobusu je bilo djece sa posebnim potrebama. Kad ti da poslanje, onda ti ga da uvijek. Tvoje je da kažeš da, želim, a dalje slušaj ku te šalje. Evo, to je moje iskustvo. I uvijek te pošalje tamo gdje trebaš biti. Znači, nikad ne ide nikuda okolo, direktno. Spomenuli ste da je udruga platila put ovih prognanika iz Ukrajine do Međugorja. I sami ste u potrebi i treba vam za vaše poslovanje, odnosno za akcije koje imate. Ali unatoč tome što vi tražite za sebe pomoć, vi pomažete drugima, je li se to vraća sa blagoslovom? To se, pa to malo je reći blagoslov. Bog doista tri puta više smo dobili u kratkom roku nego što smo platili taj prijevoz. Evo, ako gledamo financijski. A ove milosti druge neopisive su. Nakon toga krenuli smo Fatimu. U roku 6 mjeseci, 416.000 kuna, javio nam se donator, nazvao me čovjek, ja želim donirati i platiti put avionom. U današnje doba ja mislim da me neko zeza preko telefona i doista se to tako dogodilo. Znači, Bog uvijek uzvraća i prije je tamo u mojim potrebama ili u potrebama udruge nego što sam ja. Znači, on ima plan, ako si rekao da, slijedi ga. I to je sve što trebaš. Nema mudrolije, nema filozofiranja. Da ili ne.
Možete li samo kratko objasniti, evo sad imamo logiku svijeta i možda će netko iz svijeta pitati, ma kako imate i volje i vremena i novaca ići na hodočašća kad su terapije skupe, kad nemate kuću u Zagrebu, kad tolkima biste tim novcem mogli pomoći? Molim vas, recite, dajte odgovor stvarno da damo razloge nade zašto to tako radimo, zašto nam trebaju hodočašća iako nemamo krov nad glavom za udrugu, odnosno za roditelje koji dolaze. Na hodočašćima i na duhovnim obnovama roditeljima prvenstveno, a i toj djeci, ozdravlja vjera. To je prvo što im ozdravi. A kad vjera ozdravi, možemo premještati planine. Kad se vrate, kad povjeruju, znači kad vide da je to blagoslov, da je to milost sa neba, oni dalje mogu sami donekle. Znači mi to pridržavamo molitvom, pomažemo i ovaj dio financijski. Ali prvenstveno vjera. Bez vjere ne možemo nikuda. U Lurdu smo imali ozdravljenje. Na duhovnim obnovama u Sigetu smo imali ozdravljenje podkrepljeno medicinskom dokumentacijom. Gdje je struka rekla da je nemoguće. Djeca su po molitvi, po polaganju ruku svećenika ozdravljala. U Fatimi smo imali ozdravljenje. Fizičko. Nečije ozdravljenje, oslobođenje ili isciljenje srca nema cijenu. To je skupo hodočašće ako gledamo svjetovno. 400.000 kuna mi smo mogli pola kuće imati, otprilike. Ali to ozdravljenje i obnovljenje iznutra, vraćaju se novi ljudi natrag, puni snage, oni dobivaju snagu za trpljenje. Zašto je meni radost na licu? Upravo kroz ovo. Morala sam proći kroz tu kalvariju, kroz bure, ali danas sam mogu sa radošću, sa osmihom na licu reći: Bože, hvala ti na ovom križu. Težak je, boli. Kad dijete pati, boli. Ali mogu sa radošću. Znači, prihvatiti sve što Gospodin daje. U trenutku ja ne znam što će se dogoditi. Moj Petar ima opasne dijagnoze. Ima i proširenu aortu, mogućnost iznenadne smrti. Ali ne sprečava me da odem i da odvedem nekog drugog na takvo jedno hodočašće. Jer ja vjerujem Gospodinu, ja imam pouzdanje u njega. I želim da to ima svaki roditelj. Da primi to što sam primila ja. Kako se ne bi dali. I s tim iskustvom takvim roditeljima možete pomoći. Evo, stvarno smo dužni dati taj odgovor svijetu. Jer mnogi će postaviti pitanje danas kada se kalkulira, financijski gleda i tome slično. Što je isplativo, što nije. Pa mogli ste uložiti ovako, mogli ste uložiti onako. Ali zato mi imamo ciglicu po ciglicu. Evo, još ću se jednom vratiti ovoj maloj ciglici, ciglici za kućicu radosnih lica. Jedna ovakva ciglica je 50 kuna. Ja vjerujem, poštovani gledatelji, da u ovom vremenu darivanja, pripreme, darova i tome slično, možete učiniti jednu malu uslugu. 50 kuna za jednu ciglicu za kuću koju gradimo u Zagrebu. Gradimo ili ćemo je nekako naći, zahvaljujući dobroti ljudi i Božje providnosti. Možda netko ima kuću koja je napuštena u Zagrebu, pa nećemo morati graditi od prve ciglice. Možda je može prepustiti udruzi Ruah. U toj kući bit će smješteni roditelji koji prate djecu na terapijama i liječenju u Zagrebu, a dolaze iz drugih krajeva. I ne samo da su ovdje zbog pomoći djeci, nego itekako možemo pomoći da se sačuvaju obitelji, da se brakovi ne raspadaju, jer u susretu sa ovako velikim križevima mnogi pucaju. Nego, vratimo se još vama, gospođa Danijela, kada govorimo o konkretnom radu, o tome kako se pomaže, što konkretno jedan volonter može raditi. Sad se netko od gledatelja odluči javiti vama, idem vam pomoći, nemam iskustvo djeteta s bolešću, s posebnim potrebama, imam neke vještine, što ja mogu raditi za vas? Pa, mogu ja na svom primjeru. Zato vas i pitam, jer ste volonterka. Da, kako je to krenulo. Biti kako je bio, znači, moj muž bolestan, tako je meni udruga Ruah pomognula. Posebice to ljeto kad je njemu bilo najteže, da djeca ne gledaju taj dio. Udruga Ruah je pomognula da djeca odu barem tjedan dana, da se odmore, da ne vide to što je prolazio. Da, točno tako. I pomognula mi je i za školu čak. U početak školske godine dobili su i donaciju, znači olovke, bilježnice, sve što je trebalo za školu. Tako, onda sam se na kraju u tome svemu, kad je muž umro i kako je to bilo s malim, ja odlučila
pomoć drugima na svoj način. Znači, onoliko koliko mogu dati sebe i će predstaviti udrugu s Rominom i s drugima, s drugim volonterima i dati, znači, i vrijeme i samu sebe za udrugu i za djecu. Drugu djecu, ne samo svoje naravno, nego za svu drugu djecu koju je potrebno. Dakle, sve što treba, od čuvanja, prevoženja, savjeta, utjehe, molitve. Gospođa Romina, kao predsjednica, recite koje su vam konkretne potrebe, baš što se volontera tiče? Pa nama najviše volonteri trebaju kad idemo na ta hodočašća, odnosno konkretno kad smo u Međugorju. Puno slobodnih, znači dečki koji jesu, koji nemaju obitelji, oni se nekako otvaraju i žele sudjelovati sve više. Sudjeluju i sami ti roditelji. Znači, mi jesmo nekako da budu roditelji u svoje dijete i oni su najglavniji i najveći volonteri zapravo svom djetetu iz razloga što poznaju potrebe koje trebaju, to su i lijekovi, i oni su uvijek tu, a cijela obitelj se obnavlja iznutra. Znači, oni su ti najglavniji volonteri, a mi smo oni koji samo pridržavamo da ne padnu, da prohodaju i da dođu do gore. Volontiranje ovisno o kojim akcijama je riječ. Mi kroz cijelu godinu imamo svoje akcije. Imamo recimo, evo sad za Božić bit će 160 djece pokriveno sa poklonima. To su bolesna djeca, ali i djeca koja su slabijeg imovinskog stanja. Imamo onkologiju u Klajčevoj koju ćemo također obići i odnijeti poklone za djecu koja su tamo. Imamo kroz cijelu godinu devetnicu Malom Isusu. Znači, pomažemo potrebitima, mi ili platimo lijek ili platimo pretragu obiteljima koji imaju bolesnu djecu ili nosimo hranu, platimo režije, ovisno što im treba u tom mjesecu, ali teško je uvijek dobiti donaciju hrane ili nečega. I onda smo došli jednostavno isto nadahnuće da se pokrene devetnica Malom Isusu. Krenemo 25.3. i završavamo 25.12. Pratimo Gospu kroz njenu trudnoću tako što pomažemo potrebitima. Znači, osoba se odluči za jednu namirnicu. Znači, mjesečno donese kilu soli kroz svih 9 mjeseci. Svaki mjesec kilu soli, litru ulja ili kilu brašna. Jednu namirnicu. Kad idete na količinu, mi pokrijemo zapravo ono što je potrebno tim obiteljima. Svatko daje koliko može. Tako, to su zapravo male geste i to su ove male ciglice, ali mogu napraviti veliku kuću. Tako je. Ali ako vam netko odluči donirati svoju kuću, staviti na raspolaganje, nećemo morati graditi, jel? Pa će tako, nam brže ići. Tako je, tako je. Prihvatit ćemo ponizno i zahvalno. Ciglica za kuću radosnih lica, dragi gledatelji. Molim vas, potražite udrugu Ruah na društvenim mrežama. Vrlo je jednostavno, a u ovom predblagdanskom vremenu, a i kasnije tijekom godine, možete kupiti i nešto iz njihovih rukotvorina. Naime, članovi udruge, a osobito djeca, vrlo su vješti. Evo, mi ćemo pokazati neke od vaših uradaka. Ruah rukotvorine, što je to? Tako je. Ne čekamo da nam sve padne s neba doslovno, nego želimo sudjelovati i priskrbiti nešto i mi, volonteri, ali i ti roditelji. Izrađuju djeca i roditelji rukotvorine, poneki volonteri, ponešto dobijemo i u donaciju, ali u principu to najviše izrađuju djeca i roditelji. To je djeci nekakva terapija. Cijela obitelj se okupi onda oko stola i zajedno sa tim djetetom rade rukotvorine. Znači, obitelj na okupu prvenstveno. To se prodaje po župama. Idemo po župama gdje su župnici otvoreni. Mi predstavimo nakon svete mise rad udruge, za šta će ići te rukotvorine. Izložimo ih ispred crkve, uvijek ispred crkve, nikad u crkvi. I one se prodaju i onda idu za akciju koja trenutno je. Na taj način smo uspjeli u Lourdes. Uspjeli smo Fatimu i ja vjerujem da ćemo uspjeti i kuću. Uz rukotvorine imamo te naše ciglice i svaki ko želi pomoći može biti dio te kuće, dio te milosti, ta jedna ciglica dobrote, ljubavi ili Božjeg milosrđa koja će biti u toj kući. I radosna lica se rade radosna. Ove rukotvorine i za njih postoji posebna internetska stranica Ruah rukotvorine. Pa evo, pogledajte, poštovani gledatelji, kliknite, javite se. Ja vjerujem da možemo zajedno pomoći da se sagradi ova kućica za radosna lica. Biće olakšanje mnogim roditeljima i mnogoj djeci. Tako da ja vjerujem da puno toga se može, a vjerujem isto tako i da Bog proviđa dobre liječnike koji u nemogućim situacijama pokazuju ono ljudsko lice. Tako je. Liječnike, Šimune, Cirence, sve. Dakle, posloži sve
kad treba, zazovemo, kleknemo. Kad jedno bolesno dijete klekne i moli, to je nebo otvoreno. Dakle, priuštite si to, ljudi moji, jer mi svaki dan, odnosno ta djeca i mi volonteri, svaki dan zahvaljujemo i molimo za naše donatore. Donator je osoba koja daje svoju molitvu, koja daje nešto od sebe, ne mora to biti ni materijalno, ali evo, povežite se s nama na bilo koji način, nećete požaliti. Gospođo Danijela, po čemu su ta djeca bolesna ili s posebnim potrebama neprocjenjivo blago? Pa posebno kad vam kažu da vas jako, jako vole. Dakle, to je posebna ljubav. Posebno se između roditelja i tog djeteta. Oni su u svojim teškoćama, oni neće biti kao i drugi, naravno. Njih ne treba sputati, ne treba ih držati, naravno, pod staklenim zvonom, nego ih treba pustiti i ohrabrivati ih u životu i dati im poticaj. I to ih stvarno, i posebice kad oni dođu na molitvu, kad se pomole, kad se prekriže, kad uzmu krunicu, to je tako veselo. To je, stvarno vam se lice ozari od te ljepote i ljubavi. A i njihova molitva je posebno iskrena, jel? Je, to je posebno. Kad oni kažu, a što će meni Gospod dati? Jel im mogu pitati? Pa pitaj, naravno. Jel to su ta čista srca koja trebaju pitati, oni će dobiti. Ako se smijem, ja samo nadovezati, oni imaju svoje posebno poslanje. I pretežno su poslani u obitelj da se obitelj preobrati. I po njima dobivamo zapravo najveće milosti koje možemo dobiti ikad u životu. I ono pitanje zašto meni, odgovor je kad roditelj prihvati križ i kad gleda na dijete i na taj križ kao blagoslov. Tu vidiš zašto tebi, jel ti je bilo potrebno. I preobraćenje prvenstveno tih tata koji pobjegnu i cijele obitelji, razriješe im se neke situacije životne nakon što prihvaćaju. Zbog tog postoje te duhovne obnove i ta hodočašća da shvate da je to milost, a ne nikakva kazna ili nešto, bilo što drugo. Znači, oni imaju svoje posebno poslanje u svijetu. I onda se pitanje zašto baš meni mijenja u zašto ne meni. Jel? Da. I ako treba, onda kažeš ako treba, evo me opet. Puno vam hvala za ovo predblagdansko svjedočanstvo. Zaista ste ponudile sliku vjere, što vjera sve može. Uostalom, Isus kada je išao ozdravljati, nije davao odmah fizičko zdravlje, nego vjeruješ li da to mogu napraviti? Vjera te ozdravila, zahvaća cijeloga čovjeka i ovdje zapravo i vi tako činite. Zahvaljujući milosti Božje i Gospinom zagovoru, neka vas i dalje prati blagoslov. Hvala vam od srca. I radosne nadolazeće božićne blagdane želim vama i svima u udruzi Ruah, te da zaista sagradimo ovo kućicu za radosne lice. Vjerujem da ćemo ubrzo svjedočiti kako je kuća već tu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vjerujem da je ova priča koju ste mogli večeras čuti u emisiji Izdvojeno bila nadahnujuća za vas. Bez obzira da li imate osobno ovakvo iskustvo bolesne djece ili bolesnih članova obitelji ili teškoća u braku i obitelji zbog nečije bolesti ili pak možete pomoći nekome, pogotovo u ovom vremenu darivanja. Mi vas pozivamo da se uključite u ovu akciju Ciglica za kuću radosnih lica i koliko možete pomognete u udruzi Ruah. Hvala vam što ste pratili večerašnju emisiju Izdvojeno, na kraju koje još ostaje pregled dana. I radosni vam nadolazeći božićni blagdani. Do idućega susreta, doviđenja. Blagoslovljeno je gradilište i kamen temeljac za dogradnju samostana Svete Klare u Zagrebu. Svečano euharistijsko slavlje u Samostanskoj crkvi, koje je prethodilo blagoslovu, predslavio monsignor Zlatko Koren, kanonik i rektor Zagrebačke katedrale. U svojoj propovjedi pozvao okupljene vjernike da zajedništvo koje je krasilo hrvatski narod tijekom održavanja svjetskog nogometnog prvenstva proširi i na božićne dane koji su pred nama. Blagoslovljeni su ovi dani. Oni su osobito blagoslovljeni u ljepoti našega duhovnoga rasta i u otvorenosti prema vječnim, neprolaznim i Božjim vrijednostima. Trebali bismo si u ovom trenutku na poseban način posvjestiti da je ovo naše vrijeme, naša mogućnost, da su ovo blagoslovljeni trenuci. Osobito je blagoslovljen trenutak kada u našim obiteljima, u zajedništvu svih generacija,
U okičenosti prostora oblikujemo jaslice. Jaslice pred kojima se svi sabiremo. Jaslice koje širokim pogledom promatraju djeca. Jaslice koje izazivaju divljenje, ali i oblikuju nadahnuće. Koliko je tu ljubavi, domišljatosti i kreativnosti prisutno u našim domovima, i to je nešto u što se valja uvijek iznova ugrađivati, što treba njegovati i prenositi na djecu i mlade. Bog je Emanuel. Koliko smo svjesni da u Božiću slavimo upravo to, da je Bog s nama Bog, upitao se monsignor Koren. Ne neki daleki Bog koji tebi kaže ti moraš to, to i to, nego blizak Bog. Bog koji je poželio postati čovjekom. Bog koji je poželio biti s nama Bog. Bog koji nas je poželio pogledati očima djeteta, koji nam je želio progovoriti srcem i rukama djeteta. Kako bi nam pokazao? Najvrijednije je to da imamo jedni druge. Najvrijednije da možemo jedni za druge reći ti si moj, ti si moja. Najvrijednije je da si posvjestimo lijepo je biti čovjek, jer Bog je u Božiću postao čovjek kako bi ti rekao, vrijedno je biti čovjek. Su slavitelji svečanog euharistijskog slavlja bili su fra Ivan Marija Lotar, rektor Bazilike svetog Antuna Padovanskog, i fra Tomislav Glavnik, ravnatelj Hrvatskog Caritasa. Kod svečanog blagoslova gradilišta i kamena temeljca, monsignor Koren je poticajnim govorom izrazio podršku sestrama Klarisama. Mi vjerujemo i do sada ovo sve što smo napravili učinili, to je Božje čudo i dobri ljudi koji su nam pomogli. Inače mi svojim sposobnostima, snagom, uvjetima i novčanim prilogom ne bi uopće ništa uspjeli. Vidimo da je to volja Božja, da smo mi tu, da živimo za ovaj narod, za našu crkvu, da molimo, da se žrtvujemo. Uistinu imamo dobre susjede, susjedi su dobri vjernici, katolici. U susret nam uvijek dolaze kad nam trebaju pomoći nešto, kad je velika akcija. Evo što da kažem, zbilja, Bog je velik. Podsjetimo, u razornom potresu 2020. znatno je oštećen stari dio samostana koji je bio potrebno ukloniti i započeti dogradnju. Uz ustrajnu molitvu i pomoć brojnih ljudi velikog srca, vjerujemo da će zagrebačke sestre Klarise ubrzo dobiti prostor kakav zaslužuju. U Bazilici svetog Antuna Padovanskog na Zagrebačkom Svetom Duhu završio je adventski festival Orgulje u našem kvartu. Radi se o prvom izdanju festivala organiziranog nakon što su u lipnju u Bazilici ugrađene i blagoslovljene nove orgulje. Da, ovdje fratri na Svetom Duhu, a i naša Bazilika svetog Antuna su napokon dobile instrument koji zaslužuju i koji priliči ovoj crkvi. Prije smo imali manje Hefererove orgulje, za usporedbu 6 puta manje, tako da je nekako to sve skupa bilo jako, jako skromno, nije bilo niti prilike. Sada ovaj novi instrument nam je nekako, ovim novim instrumentom želimo popularizirati naravno ne samo duhovnu, nego i uopće klasičnu glazbu, jer nekako na ovom zapadnom dijelu grada Zagreba to nije baš
uobičajeno. Uvijek smo nekako naviknuli na našu katedralu i na Palmotićevu. Sad, budući da su obje crkve dosta stradale i u potresu, nekako smo se tu isprofilirali i mi ponudili, otvorili svoja vrata. Naš festival je prvi, pa onda jednako tako sigurno neće biti zadnji. Planiramo jedan malo veći u lipnju. Bit će Orguljaški festival Svetog Antuna Padovanskog, dakle tamo u onoj samoj pripravi za Antunovo, ali o tome će još svakako biti govora. Orgulje jesu kao takve instrument koji je namjeren prvenstveno u liturgiji za sviranje na misama, ali na neki način možemo reći da one ne mogu sav svoj potencijal ovoga pokazati upravo na misama kroz liturgijsko sviranje. Zato je u stvari koncert na orguljama idealna prilika ili da kažemo poligon gdje možemo pokazati svu raskoš instrumenta koje posjedujemo. Bilo je 4 koncerta, u stvari bilo je predviđeno 4 koncerta, jedan je bio otkazan zbog bolesti izvođačice, orguljašice. Trudili smo se da zaista program koji se izvodi, dakle umjetnički program koji je pisan za orgulje ili za orgulje plus glas ili još neki instrument, bude povezan uz ovo vrijeme do šašća, adventa, pa evo čak i na zadnjem koncertu kao možda nekakav i zaključak ovog festivala možemo čak čuti neke stvari lagano povezane već sa Božićom, pa evo, na neki način i simbolika u tom smislu. Nove orgulje u Bazilici Svetog Antuna prilagođene su tome prostoru, a upravo zahvaljujući ovom festivalu, posjetitelji su mogli uživati u svoj raskoši njihova zvuka. Ove su orgulje stvarno koje su s umjetničke strane vrijedne i na kojima je u odnosu na one prije stvarno i gušt, da kažem, svirati i lijepo, ne samo na koncertu, nego posebno i u okviru liturgije, jer zaista često i sviramo ovoga mise, tako da orgulje neće šutjeti. Adventski festival zajednički su organizirali Hrvatsko društvo glazbenih umjetnika i Župa Svetog Antuna Padovanskog, a svetoduški fratri već najavljuju iduće događanje. Božićni koncert ansambla Lado, koji će se održati 27. prosinca s početkom u 20 sati. Zadarski nadbiskup Želimir Puljić blagoslovio je prostor i djelatnike Laudato TV centra u Zadru, koji je u suradnji sa Zadarskom nadbiskupijom otvoren u studenom 2020. a nalazi se u prostoru Sjemeništa Zmajević u Zadru. U duhu adventske radosti i božićnog blagoslova zanimljiv je komentar kako je djelovanje LTV centra u Zadru dar i ostavština nadbiskupa Puljića Zadarskoj nadbiskupiji. Rađe bih rekao moja imovina, ne ostavština, čovječe, oprosti. Da moj to snima, čovječe. Ovo ćeš u originalku. Pa, pa tako je, mislim, ostavština. Čim rekao ostavština, znači raskrstio, otišao. Ali monsignor Puljić iz Laudata ne odlazi, nego u njega uvijek radost vraća i dolazi. Drago mi je da smo nakon par godina planiranja i dogovaranja s ravnateljicom Laudata, gospođom Ksenijom, uspjeli evo nekako učiniti da Laudato ima i podružnicu u Zadru i da ima vrijedne suradnike u Zadru i da se evo čuje i za ovaj lokalnu crkvu preko ovoga medija koji je uistinu postao relevantan za našu stvarnost. Bogu zahvaljujemo, usprkos problema i poteškoća koje sama televizija ima, ali čini mi se da dobro ide naprijed, a u ostalom, kad ne bilo problema, ne bi ni valjalo, pod navodnicima. Tako da, meni je žao da recimo ne dobivaju tu koncesiju koju već godinama traže. Ne znam u čemu je stvar, ali čini mi se da sve uvjete ispunjavaju i da je to televizija koja je ljudima bliska i da, evo, ja očekujem i to da se jedan put riješi, da barem s te strane ne bude neki, rekao bih, poteškoća. Laudato televizija u službi crkve i naroda i duše duhovno obnavlja. Monsignor Puljić od pokretanja LTV-a redovito i materijalno podržava djelovanje Laudato televizije kao pastir mjesne crkve.
Taj primjer vrijedi istaknuti kao poticaj drugima da podrže Laudato TV. Kaže evanđelje šta čini desnica neka ne zna lijevica, ali dobro, ja se ne stidim toga, da pače. Smatram da je danas televizija jako važna, osobito televizija koja ima svoj jasan program, koji je obilježen ne samo ovom, rekli bismo, vjerskom dimenzijom, nego onom narodnom, pučkom, rekao bi rodoljubnom. I u tom kontekstu sam od početka odmah podržao ovu televiziju, koja se nadam da će i sa vrijednim suradnicima stasati još bolje. I u tom kontekstu koristim ovaj Božić da zaželim sretne božićne blagdane i sve najbolje u novoj godini. I da me više ne pitaš što još ovo sam. Zaslušala sam poantu. Počela je cjelodnevna ispovijed u bogoslužnom prostoru blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu u Zagrebu. Ispovjednici su u posljednjemu tjednu došašća vjernicima na raspolaganju od 7 do 19 sati. Na Badnjak u subotu 24. prosinca bit će moguće ispovjediti se od 7 do 13 sati. Crkva pred vjernike stavlja potrebu ispovjedi prije najvećih svetkovina, jer nam blagdani pomažu da u pripremama za njih ne zaboravimo nutrinu. Poručuje nam poslanica Ivana Apostola, pred njim ćemo umiriti svoje srce. Ma za što nas naše srce osuđivalo? Jer je Bog veći nego naše srce. Dobro je da se ispovjedimo osobito za velike blagdane i u značajnijim trenucima života, kad osjećamo da smo nešto teže sagriješili ili ako vidimo da ništa ne napredujemo, već neprestano upadamo u iste pogreške.